Ej, ljubavi moja, kako si, jeste mi dobro? Ste bili dobri? Da, čekaj, imam za tebe iznenađenje. Iznenađenje imaš za mene, kako iznenađenje, ljubavi? Kako iznenađenje, ljubavi? O, jeste ustali? Pa vi ste moja dva najdraža iznenađenja, je li sve bilo okej dok me nije bilo? Da. Je. Jeste li sigurni? Mama, mi se idemo u sobu igrati. Može, može. Samo se igrajte i budite dobri. Si dobro, si dobro. Ispali onaj klima i zub, idemo brzo gore. Ajde, brzo, potrči. Obiteljsko okupljanje. Pa ne moramo, bolite zub. Ma ne, moramo riješiti ovaj problem. Slomili smo Didinu gitaru. Imam ideju. Didin rođendan. Poslat ćemo u family grupu poruku da smo razbili Didi gitaru i da mu kupimo novu. Skupit ćemo novce, sigurno. Toni, što si napisao? Draga obitelji, razbili smo Didinu gitaru. Kako je Didi uskoro rođendan, pomozite nam da skupimo novce i da kupimo Didi novu gitaru. Vaši Loli i Toni. Eto, to sam napisao, je li dobro? Odlično. Prvi dio posla je obavljen. Toni, je tu cijela obitelj? Da. U toj family grupi je cijela obitelj. Toni, pa je misliš da je Dida u toj grupi? Da. Laura, od ovog trenutka postajemo specijalci. Spremna sam. Trebamo se prisuljati, uzeti Didin mobitel, izbrisati poruku, vratiti mobitel i doći opet u oficije. I sve to ekipa danas nitko ne otkrije od sad. 3, 4, sad! Ninja Waxi! Idemo vidjeti koliko je stegana. Ajde. Ovo ne mogu ni gledat. Čekaj. Još ide. Ja ne mogu vjerovat. Dajte mi. Ma ne možemo mi to gledat. Moramo je zakopčat. Koliko, to je samo naša tajna ekipa. Samo naša. Gitaru ćemo ostaviti skrivenu u ormaru, ekipa. Nemojte to nikom reći. Ovo je naša ninja suat suma. Laura, ovo neće ići, idem ga ja zapričati, ti uzmi mobitel. Može. Bog ti ide. O, Bog Toni, kako ste? Dobro. Ma šta ti je to na licu? Danas sam na tajnoj misiji. Na tajnoj misiji mi ne mogu vjerovati, ti si neki tajni agent. Da. Da. Mora da istražuješ ekologiju i klimatske promjene. To je to, Dida, kako si pogodio. Dobro, a šta ninja rade onda oko te ekologije? Poslade biljke da ih niko ne vidi.
Dida, moraš se, danas mi je ispao zub. Nevjerovatno. Ma odmah ću ti napraviti pjesmu o zubi čvili. Gdje je ona moja gitara? Donesi mi gitaru da napravim novu pjesmu o zubi čvili. Ma ne mogu sad, ja moram na tajnu misiju. Na tajnu misiju? Ma čekaj, bila jedna zubi čvila. Gdje je ta gitara? Lovi, lovi, donesi Didi malo lubenice da se osvježi. Okej. Okay. Može, može. I gitaru ne zaboravi, molim te. Hvala ti lijepa, a gdje je gitara? Idem sad donijet. Ajde, molim te. Loli, loli, daj Didi grožđe da se osvježi. Okej. Okay. Bila jedna zubić vila. Nema grožđe, ima samo mandarina. Šta je to, Dušo? Mandarine. Mandarine obožavam. A gdje je moja gitara? Poli, trči pozvonit na vrata. I zovite mandarine. Baš ti hvala, mandarine obožavam. A naročito gitaru. Ekipa, moramo nešto poduzeti. Dida, neko zvoni. Jeli? Pa ti si mlađi, hoćeš ti ispiti ili da ja idem vidjeti? Oli, ti mene boli zub. Dobro, idem ja onda vidjet. Ko to zvoni? Gledaj, jel dolazi? Ne, dolazi, brzo! Doni, brzo! Ajde! Doni, znaš mu šifru! Ja znam sve šifre. Doni, ne dolazi! Ne dolazi! Brzo, dolazi! Brzo! Gdje su te? Gdje je moja gitara? Donesi mi gitaru! Joj, moramo modnjati gitaru, barom smo izbrisali poruku. Da, idemo modnjati gitaru. Nema gitare! Ovu novu. Pa gdje, kako je nešala? Laura, pogledaj gore. Ne, nema je. Pa gdje je? Pa gdje je? Ko je mogao uzeti? Pa ekipa, gdje je gitara? Jel ide moja gitara? Ide, ide! Super! Ekipa, ugladnila sam baš. Idemo ono večer. Stisnite like, subscribe, stisnite zvonce, kjerino zvonce, moj like, donim subscribe i vidimo se u sljedećem videu i nesebiće se!